Ja sam Đurđica Samac, živim u Rastokima. U ovoj skromnoj kući živim sa 10 djece i suprugom. Isključili su mi električnu energiju koja mi je potrebna za život. Došli su iz HEP-a na podal način da su mi otišli iza kuće, nisu mi se niti javili. Znači nisu mi se niti javili, htjeli su me iskopčati na stupu. Znači, dijete mi je došlo reći o čemu se radi. Ja sam otišla i zamolila da me ne isključe znači, na stupu, nego da dođu tu na Vuri, da manji troškovi za uključenje. No, međutim, molila sam ih da me ne iskopčaju, no, međutim, oni su me onako hladno otpilili i iskopčali svejedno. Danas je treći dan kako živim bez struje. Nije mi ni malo lako. Grijem vodu da mogu okupati djecu. 5 djece ide u školu. Jako je teško. Jednostavno, jako je teško, a nisam u mogućnosti platiti električnu energiju koja je znači 1900 kuna. Znači, dok se drugima opraštaju milijonski dugovi, nas se tjera da živimo za vrijeme kamenog doba. To je jako sramotno od ove države i od Elektre i od svega. To je toliko jadno da je to nevjerojatno. Mislim, to je... Ja sa 10 djecem tako živim da moram grijati vodu u ranglama, u loncima da bih mogla oprati svoju djecu. To nije sramotno. Slučaj Đurđice Samac nije usamljen. Tisuće obitelji u Hrvatskoj ovog dana, u sadašnjem vremenu, živi bez struje. A zašto? Zato jer ih je HEP isključio. A zašto ih je isključio? Samo zato jer su siromašni i nemaju više od kuda plaćati sve veću cijenu struje sa primanjima koja im evidentno nisu dovoljna. Umjesto da im država pomogne, umjesto da pita gospođu Samac, gospođo, koliki vam je dug za struju, kako vam mi možemo pomoći, ova država na nemilosrdan način ostavlja njenu obitelj bez struje. I to u isto vrijeme kada ta ista država otpušta, odnosno oprašta milijunske dugove velikim zvjerkama. Odnosno, bogatašima se opraštaju milijuni, a sirotinju se cijedi, misleći da će tobože na taj način država nešto postići. Ali čemu? Vi svi znate da HEP ima godišnje 2 milijarde kuna dobiti i da oni zapravo novaca imaju dovoljno, a usprkos tome svako malo cijena struje raste. Pa ja stoga pitam, zar se HEP na gospođi Samac i njenoj obitelji misli iživljavati? Pa kako ih nije sramota? Mene da pošalju da iskopčam struju obitelji s 10 djece, koja se zbog početka školske godine jednostavno našla u situaciji da nema dovoljno novaca da plati taj relativno mali dug, pa mene bi bila sram. Ja kad bi došao do nje, ja bi rekao, gospođo, mene je sramota, ja idem nazad reći svojim nadređenima što se ovdje događa. Ali, nažalost, ljudi koji iskapčaju struju ne razmišljaju politički. Oni razmišljaju samo kako će odraditi taj svoj posao, a ne razmišljaju o posljedicama svojeg dijela. Ne razmišljaju o tome kako je sada toj obitelji, kako je toj djeci. Pa dajte ljudi iz HEP-a, pa nemojte biti ko roboti, nemojte samo govoriti radio sam što su mi rekli. Mislite svojom glavom, suprotstavite se svojim nadređenima i suprotstavite se toj politici koja tjera ljude zapravo u užas. Ljudi, otvorite oči. Nažalost, ni predsjednicu Kolindu, ni Zorana Milanovića, a nisam primijetio niti Škoru, to su kandidati koje predstavljaju kao favorite. Ja nisam vidio da se ti ljudi bave ovakvim pitanjima. Ali, nažalost, upravo je sirotinja ta koja daje glas za te ljude, a ne shvaćaju zapravo da ti ljudi ne predstavljaju one, odnosno ne predstavljaju njih same koji će za njih glasati. Ljudi, pamet u glavu. Žalosno je da jedini kandidat za predsjednika države, koji govori uopće o ovom problemu i pitanju sam ja. Pa to je sramota. A pitanje koje se postavlja je zašto ti svi drugi kandidati šute? Da li oni ne vide ovakve slučajeve? Da li možda ne znaju za njih ili ih jednostavno nije briga? Zaključite sami.